U Vinkovcima je upriličeno otvorenje izložbe Križnog puta autora Dubravka Dujića Dunje. Riječ je o autorovoj realizaciji ideje zacrtanoj prije 6 mjeseci na izložbi portreta u Gradskom kazalištu Joza Ivakić. Hrvatski branitelj, logoraš i priznati umjetnik vinkovačkoj je publici predstavio novonastale radove u čijem je središtu križ. Brojnost publike u predvorju Gradskog kazališta Joza Ivakić potvrđuje kvalitetu izložbe Per crucium lucem, što u prijevodu s latinskog znači preko križa do svjetla. Riječ je o izložbi koja je dar gradu Vinkovcima i njegovim građanima, a čiji su radovi proizašli iz umjetničke duše i ruke hrvatskog branitelja i logoraša, Vukovarca Dubravka Dujića Dunje. Ja sam ovdje gost koji u stvari nije gost. Naime, ja sam član Udruge likovnih umjetnika u Vinkovcima, član sam ogranka Matice Hrvatske u Vinkovcima. Puno prijatelja imamo ovdje, tako da ugodno se osjećam i kažem, volim doći u Vinkovce. Iako se na to nije osvrnuo, treba reći kako je Dubravko Dujić Dunja, poput na tisuće drugih hrvatskih branitelja, svjedočio i gledao križni put i muku svoga grada i svojih prijatelja. Njega i mnoge druge suborce je oblikovao Domovinski rat, ali i nadahnuo za sve ono što danas rade. On je odlučio, simbolično u vremenu korizme, darivati izložbu Križnoga puta. Ideja mi je bila da povodom najvećeg katoličkog blagdana Uskrsa, da se, da tako kažem, osvrnem na križni put Krista. Međutim, nisam htio raditi ono uobičajeno što se inače radi i slikari rade, postaje križnoga puta. Ja sam samo odabrao neke od dijelova tog križnog puta. Olovka u boji i akril tehnike su kojima radi ovaj samouki umjetnik koji, iako nije završio školu ili akademiju, danas je priznati slikar. Ovom temom se bave već 2000 godina, jel? Tako da nije problem pronaći temu za pojedini crtež ili sliku, međutim problem je u tome kako ostati u svome stilu, u svojoj domeni, a vidjeti Krista i križ, jer centralni dio ove izložbe je križ. Sve postavljeno i prezentirano vinkovačkoj publici novijeg je izdanja. Ovo je u zadnja 4 mjeseca napravljeno, s tim što je ova ista izložba bi se trebala preseliti, sad je to još uvijek u dogovorima, trebalo bi ići na ljeto u Đakovo. Na otvorenju izložbe viđena su mnoga lica, među kojima i predstavnici Vukovarsko-srijemske županije. Moj prijatelj Dunja, evo, došao je u Vinkovce. Vrlo često sam suočen sa njegovim umjetničkim djelima, pa evo i večeras ću rado prisustvovati i dati potporu njegovom radu. Htio sam jednostavno pokloniti ovu izložbu gradu Vinkovcima povodom uskršnjih blagdana. Poruka je da uvijek se muka na kraju, neću reći isplati u tome smislu, ali ništa u životu nije lako i lagano.